Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 17. prosinca 2024. godine. Matej 1, 1-17. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Znaš li zašto te Gospodin pozvao na ozbiljan put vjere? Da ne nastaviš budućim naraštajima prenositi porok koji su prenijeli tvoji preci. Po tvom mišljenju, koji porok su ti tvoji preci prenijeli? Ako je to bludnost, onda Gospodin želi razbiti ovaj lanac koji se proteže iz naraštaja u naraštaj. Pozivajući te da činiš put vjere, Gospodin želi da ti budeš prva karika čednosti i čistoće srca. Pozvan si biti žrtveno janje kako bi dao novu limfu obiteljskom stablu koje je možda stoljećima donosilo divlji plod. Kad stablo donosi loš plod, poljoprivrednik ga kalemi. Dobar cijep će stablu dati novu limfu. Gospodin mi je tako objasnio što je ozdravljenje obiteljskog stabla. Ne treba zaboraviti da se porok prenosi s oca na sina ili s majke na kćerku. Ako su tvoji preci bili alkoholičari, Gospodin te poziva da se suzdržavaš od alkoholnih pića kako se porok ne bi nastavio u budućim naraštajima. Možda je moj način objašnjavanja ozdravljenja obiteljskog stabla pojednostavljen, ali to je ono na što me je Duh Sveti potaknuo. Isus Krist je svojom smrću i uskrsnućem došao ozdraviti obiteljsko stablo čovječanstva koje je bilo postalo divlje. Neka svi mi prihvatimo biti ucijepljeni u njega kako bismo mogli prenositi duh istine i ljubavi budućim naraštajima. Amen. Aleluja.